Dobar večer. U subotnjem dnevniku Osječke televizije izdvajamo. Aktualna vlast na Pantovčaku i u Banskim dvorima je nesposobna te vodi državu prema bankrotu, zaključila predsjednička kandidatkinja HDZ-a Kolinda Grabar-Kitarović u Osijeku. Hoće li istupi Vojislava Šešelja utjecati samo na predpristupni proces Srbije u Europsku uniju ili će ugroziti stabilnost u čitavoj regiji? Općina Čepin je jedna od najaktivnijih jedinica lokalne uprave u istočnoj Hrvatskoj po investicijama u komunalnu infrastrukturu. Aktualni hrvatski predsjednik Ivo Josipović u posljednjih 5 godina mandata potrošio je 240 milijuna kuna da bi šutio, a aktualna vlast na Pantovčaku i u Banskim dvorima je nesposobna te vodi državu prema bankrotu, zaključila je predsjednička kandidatkinja HDZ-a Kolinda Grabar-Kitarović u Osijeku na svečanoj sjednici povodom 25. godišnjice osnutka Hrvatske demokratske zajednice u gradu na Dravi. 18. studenog 1989. godine u Osijeku je održana prva javna osnivačka skupština gradske organizacije HDZ-a u Hrvatskoj. Veliki jubilej, 25. obljetnica osnivanja Osječkog HDZ-a, zaslužio je dostojnu i dostojanstvenu svečanost koju je prisustvovalo više stotina članova i simpatizera stranke te gostiju iz svih krajeva Hrvatske i inozemstva. Prigodnim govorima obratili su se između ostalih predsjednici gradskog i županijskog odbora HDZ-a, jedan od osnivača stranke Vladimir Šeks, te potpredsjednik sabora Željko Reiner, kao i izaslanik predsjednika HDZ-a Tomislava Karamarka. Vrhunac svečanosti bilo je obraćanje predsjedničke kandidatkinje HDZ-a i njegovih koalicijskih partnera Kolinde Grabar-Kitarović. Dragi prijatelji, svi smo se ovdje skupili i zbog našeg 25. rođendana, ali i prije svega da još jednom ugostimo našu dragu prijateljicu koja je još jednom dokazala koliko voli svoj grad, naš grad, grad Osijek, koji će dati punu podršku u kampanji za predsjednicu Republike Hrvatske, gospođu Kolindu Grabar-Kitarović. Još jednom da je pozdravimo. Hrvatska demokratska zajednica u ovom je gradu polučila izvanredne rezultate na europskim izborima i uvjerena sam da će odnijeti pobjedu na izborima za mjesne odbore 14. prosinca, a onda da ćemo svi zajedno odnijeti pobjedu 28. prosinca. HDZ je duša ovoga grada, ali i Osijek je duša HDZ-a. Nakon što je podsjetila kako je na osnivačkoj sjednici HDZ-a na Zagrebačkom Jarunu 17. lipnja 1989. bilo najviše upravo Osjećana, njih 28 od ukupno 46 osnivača, Kolinda Grabar-Kitarović podsjetila i zašto se kandidirala za buduću predsjednicu. Nije tajna da sam iznimno nezadovoljna životom u Hrvatskoj. 80% naših ljudi kaže da zemlja ide u krivom smjeru. 80% ljudi će vam reći da ova rasprava koja se trenutno vodi u zemlji i koja nas dijeli na lijeve i desne ili ovakve ili onakve, nije njihova rasprava. To nije njihov život. 80% ljudi će vam reći da ih brine posao, mirovina, život, odlazak mladih iz države, činjenica da je svaka druga mlada osoba nezaposlena u Hrvatskoj. Ocjenjujući dosadašnji 5-godišnji mandat predsjednika RH Ive Josipovića, HDZ-ova kandidatkinja za Pantovčak kaže: možete li mi, molim vas, reći i jednu stvar po kojoj ćete pamtiti ovih njegovih posljednjih 5 godina? Znate li? Možete li pamtite li išta što je učinio? Što je učinio za ovu državu, išta što je rekao što će zemlju izvesti na pravi put, na put gospodarskog razvoja? Znate li da je potrošio 240 milijuna kuna u tih 5 godina? Neizostavan je bio osvrt na haškog optuženika Vojislava Šešelja, odnosno na vanjsku politiku aktualne hrvatske vlasti po pitanju njegovog puštanja i huškačkog djelovanja. Predsjedniku je trebalo 5 dana da se snađe i da pošalje pismo u Haški sud, a vlada se još nije snašla. Takvu politiku ne smijemo dopustiti. Hrvatska vanjska politika mora štititi prije svega hrvatske nacionalne interese. Hrvatska vanjska politika mora biti u službi razvoja Hrvatske, u službi zaštite nacionalnih interesa,
i u službi pozicioniranja Hrvatske onako kako to doista zaslužujemo u međunarodnim odnosima. Gospodarski razvoj, socijalna stabilnost, nacionalna sigurnost, stvarna vladavina prava te međunarodni status i ugled Hrvatske osnovne su točke predsjedničkog programa gospođe Grabar-Kitarović koja je na kraju poručila. I zato vas pozivam da mi se pridružite i da svi 28. prosinca krenemo u zajedničku bitku, a onda vam jamčim da ću kao vaša predsjednica i vrhovna zapovjednica Oružanih snaga Republike Hrvatske biti vaš glas, vaša snaga i da ćemo zajedno povesti našu dragu Hrvatsku u bolji život. Hvala vam lijepa i živjeli! Koje su posljedice puštanja Vojislava Šešelja, četničkog vojvode iz Haga, na slobodu? Glavna su pitanja ovotjednog komentara Jaroslava Pecnika. Šešeljeve poruke mržnje mogle bi utjecati ne samo na položaj Srbije u predpristupnom procesu u Europskoj uniji, već i na promjene u samom vrhu srbijanske vlasti. Povratak lidera srpskih radikala Vojislava Šešelja, optuženog za najteže ratne zločine iz Haga u Beograd, izazvao je cijeli niz kontroverzi i provokativnih pitanja ne samo u Srbiji, već i šire u cijeloj regiji. Pitanje je je li odluka tribunala o Hagu o Šešeljavom privremenom puštanju na slobodu iz navodno humanitarnih razloga, dijagnosticiran mu je rak debelog crijeva, veći problem za sam sud nego li za Srbiju i srbijansku vladu. Zašto se tribunal po prvi puta u povijesti svog postojanja odlučio za ovakav presedan, a da nisu jasno definirane obveze u ponašanju optuženika dok se nalazi na slobodi? Želi li se zapravo time slučaj Šešelj kao nesumnjivo vruć krumpir, s kojim sud evidentno ne zna što bi uradio, elegantno prebaciti u ruke Vučića i njegove ekipe, ne bi li Hag sa sebe skinuo svaku odgovornost za eventualno tragični rasplet događaja nalik onom s Miloševićem u tamnici u Ševingenu? Šešelju se sudi već skoro 12 godina i još mu nije izrečena presuda, što samo po sebi predstavlja pravosudnu sramotu, a Haški sud čini uveliko neozbiljnom institucijom. Istina, Šešelj se u sudnici ponašao kao pravi skandal majstor. Sam je nizom beskrupuloznih laži i izjava produžavao sudski proces u beskonačnost, demonstrirajući pritom u demonski brutalnu inteligenciju s kojom ni sud, ani suci nisu znali izaći na kraj. Fanatičnom je energijom branio svoje zločinačke ideje i akcije i pritom se perverzno rugao sucima i sudu, a samim time i žrtvama, pretvarajući tako cijeli proces u pravi cirkus, prepun vulgarnosti i prostačke retorike. Šešelj si je umislio da je novi srpski mesija i u tom smislu jedno od suštinskih pitanja danas glasi: može li povratak četničkog vojvode utjecati na stabilnost Vučićeve vlasti? Može li njegov povratak promijeniti odnose i rejting tamošnjih političkih stranaka? Navodno rejting radikala zahvaljujući Šešeljovom povratku preko noći je skočio na 12%. Ali pitanje je i kako će se povratak vojvode odraziti na stabilnost u regiji, posebice u svjetlu njegovih duboko amoralnih izjava o žrtvama Vukovara. Šešelj je ponovno provokativno ustvrdio da je Vukovar srpski grad, da su ga četnici oslobodili i da tek predstoje novi obračuni, jer radikali se ne mire sa sadašnjim stanjem stvari i ne odstupaju od ideje Velike Srbije. Na skupu na Beogradskom trgu Republike, priređenom u čast Šešelja, četnički je vojvoda najavio kako mu predstoje obračuni s radikalnim izdajnicima Nikolićem i Vučićem, kako se ne misli dragovoljno vratiti u Hag, te da kreće u široku akciju mobilizacije članstva i svih srpskih patriota koji se žele suprotstaviti privođenju Srbije u EU i NATO, odnosno kojima na srcu leži Velika Srbija. Srbijanski ministar inozemnih poslova Ivica Dačić pokušao je marginalizirati Šešeljove izjave, rekavši kako su ideje koje on zastupa odraz prošlih vremena i kako danas nemaju uporišta u Srbiji. Međutim, je li uistinu tako? Nema sumnje, Srbija danas nije ona ista od prije 10 ili 15 godina, ali Srbija nije prošla svoju katarzu i još se uvijek nije pomirila i suočila s prošlošću. Uostalom, nisu li Nikolić i Vučić, aktualni srbijanski predsjednik i premijer, još donedavno bili najodaniji Šešeljevi suradnici u pokušaju realizacije njegovih monstruoznih planova? Tko to onda može garantirati da Šešeljove sulude zločinačke ideje neće iznova pasti na plodno tlo? Dakle, povratak Šešelja bez ogleda na izmijenjene okolnosti nimalo nije naivan i stoga su u pravu svi oni koji smatraju da se podhitno mora alarmirati međunarodna javnost, jer Šešelj je opasni psihopata koji lako može zapaliti novu vatru sukoba, posebice u situaciji zabrinjavajuće socijalne i ekonomske besperspektivnosti koja vlada Srbijom, odnosno u situaciji velikih nacionalnih frustracija koje jedini izlaz iz postojećeg nezadovoljstva i očaja vide u pojavi nekog novog karizmatičnog lidera koji bi ih organizirao i poveo putem spasa, ne birajući pritom u sred, jer u borbi za opstanak sve je dozvoljeno. I Šešelj je stigao i spreman je na sve, a iskustvo nam govori da zlo i otrov koje sije oko sebe nikada i nikako ne treba olako shvatiti.
Općina Čepin jedna je od najaktivnijih jedinica lokalne uprave u istočnoj Hrvatskoj po investicijama u komunalnu infrastrukturu, te s tim u vezi i povlačenje sredstava iz raspoloživih domaćih i EU fondova. Jedna od kapitalnih ovogodišnjih investicija, osigurana isključivo iz vlastitih proračunskih sredstava, uređenje je najveće katoličkog groblja u Čepinu, u što je upravo uloženo čak 420 tisuća kuna. U sklopu sustavnih aktivnosti kako bi sva naselja u općini Čepin postala što ugodnija mjesta za život, općinsko vodstvo vodi brigu o pijetetu prema posljednjim počivalištima nekadašnjih sumještana na mjesnom katoličkom groblju, jer uređenje prometnica i biciklističkih staza, vodoopskrba i kanalizacija jako su važni, ali kažu općinski čelnici, jednako je važno štovati svoje pretke kao i osjećaje živih članova njihovih obitelji. Neposredno uoči blagdana svih svetih zaokruženo je 98% planiranih investicija na Čepinskom groblju. Kapitalna investicija je bila, znači, izmjena stare ograde koja je bila u dosta lošem i derutnom stanju. Sami stari stupovi od ograde već su prijetili za sigurnost mještana i prolaznika koji su prolazili pored te ograde, a i sami grobova i spomenika koje se nalaze na groblju. Uloženo je 240 tisuća kuna. Radove izvodila tvrtka Lapov s područja naše općine. Napravljena je sa klinker ciglom. Mislim da je sad jedno opet duže vrijeme ograda sigurna. Vanjska ograda groblja dužine 95 metara s troje velikih metalnih vrata načinjena je od najkvalitetnijih materijala, ali se pritom pazilo da se zadrži njen gotovo neizmijenjen prvobitni izgled. Usto, asfaltirane su i sve neuređene ili zubom vremena oštećene postojeće staze između nekoliko tisuća grobnih mjesta. Groblje je mjesto od posebnog pijeteta. Mislim da je to bilo stvarno dosta loše i rupe i same te bivše betonske ploče koje su izvirivale iz same staze na takvom mjestu kao što je groblje, da to nije bilo dolično, znači ovom mjestu, i uvatili smo isto se u koštac s tim. Dužine oko 415-20 metara je bilo, znači u površini od nekih 1000 kvadrata. Vrijednost investicije je bilo oko 180 tisuća kuna. U novu ogradu i nogostupe uloženo je ukupno 420 tisuća kuna, ali to nije sve. Na starom groblju su, znači, skoro 98% bi rekao staze nove i obnovljene s kanalicama. Na godinu nastavljamo isto s grobljem, znači groblje još nije sa stražnjih strana ograđeno, tu dolazi psi, dolaze mačke, znači želimo napraviti da tu jednostavno životinje ne ulaze u groblje, nije lijepo vidjeti da se tu psi i domaće životinje šeću po groblju. Znači na godinu nastavljamo s tom investicijom i planiramo na godinu završiti, znači, groblje. Kako bi se još više bilo na usluzi svim mještanima Čepina, novo sjedište uprave groblja uz ponudu pogrebne opreme i cvijeća smješteno je upravo uz najveće općinsko groblje. Nova općinska tvrtka, koja je po zakonu se morala stara, jel da, urednost razdvojiti na dvije tvrtke za vodu i odvodnju i za komunalne djelatnosti. Nova tvrtka Komunalac Čepin d.o.o. znači otvorila je svoju radnju preko puta groblje, znači da bude bliže samim, znači, korisnicima tih usluga pogrebni. No, sjedište uprave groblja nalazi se, dakle, preko puta Čepinskog katoličkog groblja na adresi Kralja Tomislava broj 2E. Ulaskom Hrvatske u Europsku uniju na raspolaganje su nam stavljena ogromna sredstva iz europskih strukturnih fondova, a koliko ćemo tih sredstava u konačnici uspjeti privući ovisi o nama samima. Kvalitetnih rješenja nikad ne manjka, ali put od ideje do realizacije daleko je od jednostavnog. Sve zapravo ovisi o tome koliko je kvalitetno napisan sam projekt, a na Pravnom fakultetu u Osijeku održana je radionica koja je sudionike podučavala upravo pisanju projekata. Katedra za europsko pravo Pravnog fakulteta u Osijeku u kolovozu je postala nositelj projekta koji za cilj ima studente i građane naučiti pisanju projekata. No da bi se o projektima podučavalo, potrebno je u potpunosti ih poznavati. Kad smo krenuli, dakle, u pisanje projekta, suočili smo se s određenim problemima. Dakle, projekt smo pisali na engleskom, dakle, problem sa terminologijom, outcome i output, i indikatori učinkovitosti projekta. Dakle, niz termina s kojima, moram priznati, nismo bili tako dobro upoznati. I onda smo tražili pomoć od kolega stručnjaka koji se inače bave pisanjem projekata. U konačnici je projekt i više nego zadovoljio, jer u ožujku je na natječaj Europske unije pristiglo 439 projekata, a odobreno je njih 138.
projekt Pravnog fakulteta Osijek našao se na visokom 25. mjestu. Projekt smo zamislili tako da se implementira, dakle, na dva načina. Predvidjeli smo dio nastavnih aktivnosti za naše studente, ali i studente drugih fakulteta, a ostale aktivnosti, niz radionica, seminara, okruglih stolova namijenjene pravnim praktičarima, sucima, odvjetnicima, državnim odvjetnicima. Već prva radionica namijenjena studentima polučila je i više nego dobar odaziv, jer i mladi su ljudi sve više svjesni kako bolja budućnost, kako Hrvatske, tako i njih samih, leži upravo u dobrim projektima. Motivacija je bila saznati nešto totalno novo o EU fondovima, znači ispisivanje nekakve logičke matrice, što je svima do sad nepoznato, čak ni na nekim tečajima ne možete to dobiti, tako da mislim da je ovo jako dobra inicijativa. Motar li se već neka ideja po glavi koju sad treba samo realizirati? Naravno, ideja je uvijek puno. Nadam se da će sada to dobiti pravi smjer i da će krenuti. U sklopu 51 tisuću eura vrijednog projekta svi zainteresirani dobit će u narednih 3 godine priliku na ovakvim i sličnim radionicama upoznati se sa svim nužnim elementima za pisanje dobrog projekta. Kako bi naše studente, ali i sve zainteresirane građane upoznali sa postupkom prijave projekata. Od objave natječaja, dakle pripreme projektne dokumentacije, pisanje samoga projektnog prijedloga, implementacije projekta, sastavljanje budžeta, jer to je isto vrlo bitan dio pripreme projekta i konačno, dakle, provođenje evaluacije i podnošenje izvješća. Za sudjelovanje na radionicama ne plaća se participacija, a svi sudionici, osim praktičnog znanja, dobit će potvrdu o sudjelovanju u europskom projektu, a potom će za koji mjesec ili godinu možda i sami biti voditelji jednog takvog. Otvorenje ovogodišnjeg lutkoka zapripalo je adaptaciji Šekspirovog komada Oluja, koje je posjetitelje dječjeg kazališta Branka Mihaljevića u Osijeku ostavilo bez daha. Jedan je to od najvećih projekata Umjetničke akademije u Osijeku, koji su ga realizirali na pomalo neobičan način uz pomoć kolega iz Slovačke. Posebnost predstave Oluja, koja je otvorila peti lutkokaz, odnosno Međunarodnu reviju lutkarstva, je u suradnji studenata glume i lutkarstva iz Osijeka i Bratislave. Trudili smo se jako da dramaturgiju napravimo što točniju, da se sve razumije. To kad se govori na slovačkom, trudimo da je gluma ili lutkarstvo maksimalno izigrana da se shvati situacija ili radnja koja se odvija na sceni. Tako to isto vrijedi i za hrvatski jezik. Slovaci su se više bazirali na samu glumu, dok smo mi htjeli pokazati više lutkarstvo. Smatramo da je Osječka akademija jedina akademija trenutačno u ovoj regiji koja njeguje i tu granu umjetnosti, to je lutkarstvo, i htjeli smo pokazati što mi radimo, kako mi radimo i koliko smo dobri u tome. Uspješnost u povezivanju dvije akademije potvrđena je i spretnom adaptacijom u kojoj slovački glumci predstavljaju likove koji su na otoku, a hrvatski glumci pretočili su u stvarnost lutke koje su zalutale u Oluji. Inače, sama Oluja Viljama Šekspira bila je prilično zahtjevna za dramaturšku obradu. Dramatizacija same Oluje nije jednostavna, jer nisu sve postave u originalu prenešene na scenu. Znači, više bi to bilo po motivima Oluje. Dosta smo imali, na primjer, preko telefona razgovora, ali sam rad što se tiče na sceni trajao je oko 2 tjedna. U tom kratkom vremenu studenti lutkarstva izvukli su maksimum koji je kulminirao oduševljenjem publike koja je nazočila predstavi. Ja sam se obavao da jezik bude velikom barijerom. Na početku sam mislio da će jezik biti veliki problem, ali na svu sreću jezik nije predstavljao problem. Bilo je samo bitno htjeti napraviti što bolju predstavu i mislim da sam sa kolegama iz Hrvatske sam se glumački jako dobro razumio. Našim hrvatskim jezikom. Rad na ovoj predstavi predstavljao je odlično iskustvo i veliki izazov za osječke studente koji su vrlo ambiciozno pristupili scenskom kreiranju ovog dijela. Cijelo iskustvo je bilo jako pozitivno, jako kvalitetno. Slovačke kolege su izuzetno daroviti i spretni, sposobni. U pratnji su sa svojim profesorima, mentorima, profesoricom Lindnerovom, profesorom Uherom i profesorom Pahingerom, koji su i nama i njima davali jako korisne savjete. Tu nas prate profesor Hrvoje Sešić i asistent Pavlović. Bilo je lako, bilo je uživanje, nije bio nekakav problem. Ni napraviti ulogu, ni napraviti ovu predstavu, sve išlo jednostavno. Što se tiče jezične barijere, jednostavno na kazališnim daskama nema.
Domaćinstvo je ovogodišnjem lutkokazu već po tradiciji pružilo dječje kazalište Branka Mihaljevića u Osijeku, u kojem ovakve revije vide kao izvrstan bazen za regrutaciju budućih kolega. Tako je, evo, ponosan sam što je dječje kazalište Branka Mihaljevića opet domaćin ovako lijepog događaja lutkokaza, gdje smo mi kao domaćini pružili mogućnost da mladi ljudi koji će se danas sutra profesionalno baviti lutkarstvom osjete, reći ću sad ovako, barut na pravoj i profesionalnoj sceni dobro opremljenoj. Ovogodišnji lutkokaz održava se od 19. do 22. ovog mjeseca, a tijekom trajanja održat će se nekoliko predstava, radionica i znanstvenih skupova. Nogometaši Osijeka i Pulske Istre 1961 odigrali su neodlučeno 1-1 u prvom susretu 16. kola Max TV prve Hrvatske lige. Puljani su nastavili tradiciju po kojoj posljednje 4 godine nisu poraženi u Osječkom gradskom vrtu. Vodeći pogodak za goste postigao je Radonjić u 64. dok je za domaće izjednačio Jonjić u 71. minuti iz prekida. Uvijek idemo nekako sretni doma, jer danas smo sretni sa vodom, definitivno. Ne žalim što smo imali prednost jer smo visili od 45. do 60. ajme majko. Izgubili smo totalnu balansu u momčadi. Normalno su neki igrači normalno prestali trčati koje sam vadio i onda smo bili malo stabilni. Nije onako kako smo priželjkivali i što smo očekivali. Očekivali smo 3 boda kroz ovu utakmicu, pogotovo kroz nekakve izgledne situacije, mislim da smo i bili bliži tim bodovima, međutim Istra se pokazala kao prava momčad, čvrsta momčad koja zna igrati na rezultat i koliko se sjećam, ovo je utakmica, preslika svih, ne svih, ali puno utakmica Istre u gostima, odnosno Istra protiv Osijeka. Neposredno nakon susreta u hodniku ispred slačionica došlo je do gužve i fizičkih kontakata između igrača obje momčadi. O tome trener Osječana kaže. Došlo je do gužve, ništa više, ništa šire, vjerojatno nekako dobacivanje, to je brzo sve raščišćeno. Dečki gosti su otišli u svoju slačionu, naši u našu i to je to. To su sportaši, to su dečki koji igraju nogomet, istim se poslom bave i sretat će se još milion puta na nogometnim terenima i van terena, tako da u žaru borbe naravno da se svašta desi, ali nekakve zle krvi sigurno da nema. Pa baš ona prava borbena, prvenstvena utakmica gdje smo tražili i mi i oni pobjedu. Eto, imali smo, baš smo brojali sad 5-6 izglednih šansi za pogodak. Nismo zabili, oni zabiju. Uspijemo se na kraju izjednačiti, vratiti malo u utakmicu, ali eto, nismo imali sreće. Podrastao si u Osijeku, u Osječkom gradskom vrtu. Po prvi puta si u seniorskoj konkurenciji zaigrao protiv svog matičnog kluba Osijeka. Kako si se osjećao? Pa je sigurno jedan poseban osjećaj. I evo, bila je teška utakmica, prava borbena, što se kaže, i mogla se sreća okrenuti na obje strane. Mi smo dali sve od sebe i isto tako čestitam Osijeku na fer i korektnoj igri i mislim da je bila dobra utakmica, prava borbena. Nedjeljno jutro na kopnu bit će svježe, mjestimice i hladno, u nizinama uz maglu ili niske oblake koji se ponegdje mogu zadržati tijekom prije podneva. Vjetar će u kopnenim predjelima biti slab ili vrlo slab promjenjiva smjera. Najniže jutarnje temperature u unutrašnjosti će se kretati od minus 2 do 3 Celzijeva stupnja, a dnevne će u maglovitim područjima biti slične jutarnjima, a u onima gdje se magla raziđe nešto više, uglavnom između 5 i 9 Celzijevih stupnjeva. Toliko u subotnjem dnevniku Osječke televizije. Pozivamo vas da i dalje ostanete uz naš program. Lijep vam pozdrav!